Dragi učenici, hajdemo se poigrati za današnji početak sata hrvatskog jezika. Vaš je zadatak premetniti sljedeća slova tako da biste otkrili skriveni pojam. Slova su nj, t, 2a, v i r. Vaš je zadatak složiti jednu riječ. Otkriću vam da započinje sa slovom T. Imate li možda ideju? Dobro pogledajte, a ja ću vam malo pomoći. Sada možda već naslućujete da se radi o jednom mjesecu u godini, i to 4. mjesecu, odnosno mjesecu travnju. Tako je. Travanj je 4. mjesec, mjesec u kojem se sada nalazimo. Vi ćete otvoriti svoje čitanke na 118. stranici, udobno se smjestiti i poslušati pjesmu Zvonimira Baloga koja se zove Travanj. Travanj. U travnju trave još više travaju, još više travare, krave se kravataju i livadama kravare. Rovci ruju i rovare, bumbari se bumbaraju, zujani zuje, ljubicama udvaraju. Loptači se loptama loptaju, lopoči na potoku lopočaraju, ratari sade, kukuruzi krumpire. Zmije se sunčaju, ptice gnjezda grade, ljudi bacaju šešire. Latice s voćaka na toplom vjetru lete, kao da žele proširiti svoju radost na druge planete. Dok ih gledamo, kao da će doseći svemir, u nama raste nešto veliko, čudesan sladak nemir. I čini nam se da je cijeli svijet veliki bijeli cvijet. Kako ste se osjećali dok ste slušali pjesmu? Ponovno ćete pročitati ovu pjesmu i odgovoriti na moja pitanja. Što je tema ove pjesme? Recite mi što rade trave u travnju, a krave? Što rade rovci? Tko udvara ljubicama? Tko se lopta, a tko lopočari? Što rade ratari? Tko se sunča? Što rade ptice i ljudi? Kako lete latice s voćaka? Što u nama raste dok promatramo proljetne slike? Možete li mi to objasniti? Što nam se tada čini? A kako se vi osjećate u proljeće? Recite mi čime se naš pjesnik ovdje igra. Koji bi to bili šaljivi glagoli u ovoj pjesmi? Draga djeco, otvorit ćete svoje bilježnice i u njih zapisati naslov pjesme, a rekli smo da je to Travanj, zatim autora Zvonimir Balog i sljedeće. Pjesma je šaljiva, pjesnik se igra riječima, upotrebljava mnogo šaljivih glagola. Travaju, kravataju, kravare, bumbaraju, lopočaraju i tako dalje. Kada to napravite, riješit ćete radnu bilježnicu na 101. i 102. stranici. Primijetit ćete da će vam za rješavanje zadataka biti potrebno znanje o vrstama riječi, dakle ponovite što su to imenice, glagoli i pridjevi. Sretno!